Zdravi bili. Emisija o zdravlju i zdravom načinu života. Četvrtkom nakon vijesti u 10 sati. Poštovani slušatelji, dobar vam dan i srdačan pozdrav. U današnjoj emisiji s vama Cvijeto Baule i Silva Kapurso. Naša tema odnosi se na djecu u ovo vrijeme današnje kad imamo koronavirus, sasvim neke drugačije uvjete života. Naša sugovornica je profesorica Gordana Buljan-Flander, ravnateljica Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba. Naravno, na početku emisije ponovit ćemo, rekli smo to već u našim vijestima, Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije izdao je priopćenje za javnost u kojem je potvrđen prvi slučaj koronavirusa u gradu Dubrovniku. Konferencija za novinare predviđena je u 11 sati, a u 12 sati čućete nove informacije na tu temu. Naravno i sve ostale informacije vezane uz koronavirus, novonastalu situaciju i u svakom slučaju i prije svega smirivanje javnosti. Ukratko, budite s nama uz program Radio Dubrovnika. Poštovani slušatelji, kao što smo uvodno i rekli, gošća nam je ravnateljica Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba, profesor doktor znanosti Gordana Buljan-Flander. Dobar vam dan prije svega. Dobar dan. Evo, svjedoci smo izvanredne zapravo situacije u cijeloj Republici Hrvatskoj vezano uz COVID-19, odnosno koronavirus, i neka druga pravila rada, života i organizacije općenito života vrijede. Kako i što i na koji način razgovarati s djecom? To nam je tema naše današnje emisije. Dakle, što možemo i na koji način možemo razgovarati s djecom kako bi prihvatili i ovu potpuno izvanrednu zapravo situaciju? Pa mi dakle moramo znati da jesmo u situaciji zdravstvene krize i da u takvoj situaciji i djeca imaju određene strahove, određene fantazije, određene muke, određena pitanja. Najgore što možemo napraviti je da se pravimo da ne trebamo zbrinuti, da pred djecom govorimo da ih ne treba biti strah i da im ne dozvolimo da postavljaju pitanja. Naravno, nije dobro i da djeca vide da paničarimo, nije dobro da djeca vide da cijeli dan gledamo i slušamo vijesti pa da u nama raste panika. Ono što je najvažnije je da znamo da djeci trebamo dozvoliti njihove emocije, kao i ostalim kriznim situacijama i uopće u rastu i razvoju djece. Te emocije, ako su krizne situacije, trebamo normalizirati, što znači ako dijete kaže mene je strah toga i toga, nikako nije dobra reakcija, ma što te ima bi strah, ti si više veliki. Nego je bitno da znamo, ako je dijete preplavljeno uznemirenošću, pitajmo se jesmo li možda mi preplavljeni uznemirenošću. Djeca jako gledaju što mi radimo i gledaju izraz našeg lica, ne samo ono što mi govorimo. Ovo je možda prilika da podsjetim, iako smo nas dvije o tome već i razgovarale na vašem radiju, da je 93% komunikacije neverbalno. Dakle, dijete čita iz našeg lica treba li brinuti, iz naše facijalne ekspresije, iz naše boje, tona, glasa, načina kako ga gledamo. Znači, ako djetetu kažemo što ti znaš o koronavirusu, ajde nam ispričaj roditeljima, što pričaju tvoji prijatelji, da vidimo od kud se dijete informiralo, što dijete zna i ima li nešto što te brine u vezi toga. Time smo djetetu dali priliku da iskaže svoje brige, da iskaže svoje strahove. Kad iskaže svoje brige i svoje strahove, onda mu moramo dati informacije u skladu s njegovom dobi. Znači, ako je dijete predškolsko, naravno da ćemo mu dati manje informacija i što konkretnijih informacija. Naravno da ćemo im dati savjete i poučiti ih o zdravstvenim preventivnim mjerama o kojima se puno govori ovih dana.
jer će to i njima dati neki osjećaj preuzimanja kontrole u ovoj neizvjesnosti. Jer svima nama je važna za mentalno zdravlje i za osjećaj sigurnosti predvidivost. A mi ovdje nemamo predvidivosti. Znači moramo djetetu, mi ne znamo zapravo puno o tom, o ovoj sadašnjoj situaciji, ne znamo koliko ćemo biti s ograničenim socijalnim kontaktima, kad ćemo se vratiti na posao, ali barem onda dajmo im predvidivost u smislu nekakve svakodnevne rutine. Znači neka pišu zadaću onda i kad su je pisali, neka idu na večer u isto vrijeme na spavanje, neka se igraju kad su se igrali. I naravno, nemojmo dozvoliti da cijeli dan sluša uznemirujuće vijesti. Nemojmo mi to raditi. Djeca uče od nas i djeca oponašaju nas i djeca iščitavaju iz naših postupaka. Ako mi svak cijeli dan gledamo vijesti, naravno da ćemo biti uznemireni. Ako čitamo i lažne vijesti, da ćemo biti još više uznemireni. Tako da i mi odrasli svojim primjerom njima trebamo pokazati možda da gledamo, ne znam, 3 puta dnevno vijesti, ujutro, na podne i na večer. Isto tako, ako smo doma, nemojmo misliti da smo s djecom samo time što smo doma. Odredimo vrijeme koje ćemo se baviti samo djecom. Jer ako mi gledamo vijesti, pišemo mailove, istovremeno smo na telefonu, mi nismo tako s djecom. Ali kad govorim još o informacijama, bitno je da im damo onoliko informacija koliko mogu razumjeti. Znači, ako nešto i ne znamo, onda ćemo reći djetetu ne znamo, saznaćemo pa ćemo zajedno potražiti odgovor. Dakle, moramo biti strpljivi. Djeca i ne razgovaraju uvijek otvoreno. Malo dijete će nešto pitat, vi ćete mu odgovoriti, htjet mu objasniti, to ćeš dobro, ići će se igrati. I to je isto razvojno primjereno, za razliku od školskog djeteta, gdje možemo zajedno tražiti neke odgovore na neka pitanja i naravno da ćemo njemu davati i više informacija. Adolescent naravno već ima informacije, ali sad kad spominjemo tineđere i adolescente, tu je važno da mi kao roditelji preuzmemo odgovornost. Adolescenti imaju takozvanu tineđersku neranjivost, to je normalno i razvojno, da oni misle da se njima ništa ne može dogoditi i da su oni besmrtni. To je razvojno. Dakle, to nije ništa nenormalno. U toj situaciji, kada dijete želi ići van, kada se želi družiti, kada ne poštuje pravila socijalne izolacije koja su nam sad apsolutno nužna, tu moramo preuzeti roditeljsku odgovornost, postaviti granice i reći ja kao roditeljci ne dozvoljavam, jer to je nešto što čuva tvoje zdravlje i naše zdravlje, i objasniti pri tome na koji način to čuva i zdravlje njihove bake, njihovog djeda, none, nona, mame, ujaka, dunda. Znači, baš je bitno da s adolescentima dobro porazgovaramo i da im objasnimo koliko je to bitno ako oni ne misle da se njima ništa ne može dogoditi, da barem shvate da se može dogoditi nekome drugome. Kako razgovarati s malom djecom, to ste rekli. Što raditi s malom djecom? Mala djeca su sada kod kuće, nisu u dječjim vrtićima, s roditeljima su ili eventualno s djedovima i bakama? Mala djeca su kod kuće, ali isto tako u ovoj situaciji neizvjesnosti i te zdravstvene krize, mala djeca neka trebaju i dodatnu pažnju i imaju dodatnu potrebu da govore o onome što ih brine, ili će doći roditeljima u krevet ili mogu početi udati palac, dakle ići u jedno regresivno ponašanje, mm-hmm, ili početi piški tugače, jer vide da se nešto osjećaju, da se nešto događa. Zato je bitno da oni budu sigurni da mi znamo što radimo, da znaju da se mogu osloniti na nas i da neće biti njihovo pitanje preskočeno, jer malo dijete je malo pa i tako ništa ne razumije. Znači, bitno je da se s djecom što god više možemo držimo uobičajene rutine. Znači, djeca od sad ne idu u vrtić. Znači, već je na neki način poremećena njihova uobičajena rutina, ali ajmo onda organizirati određeno vrijeme s kojim ćemo se igrati s djecom. Ajmo organizirati određeno vrijeme da se dijete i tako sva djeca koriste pametne telefone, da se razgovaramo zajedno s njihovom nekom djecom iz vrtića. Dakle, nekako nastojimo organizirati rutinu što sličniju onoj koja je bila i do sad u djetetovom životu.
kada su adolescenti u pitanju, evo, dali ste dosta preporuka, oni su zapravo onako i mogli bismo reći najzahtjevniji. Njihove reakcije su ponekad i nepredvidive. Da, adolescenti su inače zahtjevni. Roditelji i u uobičajenim situacijama često znaju pitati kako preživjeti adolescenciju, jer adolescenti su opet razvojno normalno usmjereni na sadašnjost. Njima je danas najvažnije ako su oni imali dogovor da se nađu s ekipom u kafiću, hoće li oni biti u kafiću. Njima je najvažnije da budu popularni odmah ovdje i sada, da dobiju like na neki svoj status, na neki svoj post. Oni misle da života nakon 20. uopće nema. Karikiram malo, ali svi koji imaju adolescente znaju da je to tako. Znači, bitno je da uvažimo njihove razvojne specifičnosti, da ne idemo s njima u igre moći, jer tu kao inače u životu ćemo izgubiti, jer adolescenti iz tog svog osjećaja neranjivosti i sklonosti rizičnim ponašanjima idu puno dalje nego što ćemo mi dozvoliti. Znači, pošto misle da im se ništa ne može dogoditi, oni će ostati cijelu noć vanka. Ako mu vi zabranite, zaključate vrata, on će ostati vanka. A vi znate što mu se može dogoditi, a on misli da mu se ne može ništa dogoditi. Znači, nemojmo igrati igre moći s njima. Zaista je bitno da s adolescentima razgovaramo, da postavimo granice, ali u atmosferi ljubavi i razumijevanja, da nekako zajedno pokušamo doći do tih granica i da im objasnimo u ovoj situaciji koliko je važno da oni svojim ponašanjem štite druge i da ih usmjerimo da pomažu drugima. Evo, krenule su već krasne volonterske akcije da se susjedima koji su stari donese hrana, da im se ode u apoteku. Znači, možemo adolescenta angažirati i na nekakav takav način. Ja osobno imam izvrsna iskustva sa angažiranjem adolescenata i njihovom potrebom da nešto dobro učine za druge ljude. I uvijek spominjem kako imam 200 volontera na hrabrom telefonu, studenata, mladih studenata koji besplatno daju svoje vrijeme, daju svoj angažman u određene svrhe. Samo i mi trebamo dati tu priliku. Znači, mi kao roditelji možemo sad ih učiti, ovo je prilika, ovo je situacija, da ih učimo empatiji, da ih učimo suosjećanju, da ih učimo kako će pomoći drugima. To će im sigurno pomoći oko toga da se i oni bolje osjećaju u odnosu sami na sebe i da razvijaju jednu dobru sliku o sebi. I ono što bi možda željela, naglasiti, strašno je važno da se ne bojimo dosade, da se ne bojimo dokolice. Dajmo djetetu priliku i da uživa. Dijete ima potrebu nekad se i samo sa sobom igrati. Ajmo ostaviti i mi vremena za neke opuštajuće aktivnosti s djetetom, jer stalno imamo neke situacije moranja. Mi stalno nešto moramo i stalno vrlo često, ja često razgovaram s roditeljima, roditelji mi kažu: nisam tu. Za vrijeme doručka, mislim da se posvetim djetetu, razmišljam hoću li zakasniti na posao. Na poslu razmišljam hoću li stići djetetom napisati zadaću. Kad dođem doma dok pišem zadaću, razmišljam hoću li stići sve obaviti da ga na vrijeme stavim u krevet. Ajmo sad iskoristiti prednosti ove situacije da zaista možemo biti s tom našom djecom i posvetiti im zaista potpuno naše vrijeme i dati im punu našu pažnju. Jer to su prednosti ove situacije, ajmo to iskoristiti da dijete vidi, da ga vidimo, da ga doživljavamo, da validiramo njegove emocije, uvažavamo njegove emocije, uvažavamo i njegove strahove. Razgovarajmo, to bi opet ponovila, razgovarajmo jer su djetetove fantazije često puno gore od realiteta. I na kraju nekoliko onako osnovnih pitanja na koje ljudi uvijek i ne znaju odgovor ili nisu sigurni što učiniti. Jedno od njih je: smijemo li dijete voditi vani na javna mjesta i koja su to javna mjesta? Nećemo ih sasvim sigurno voditi u neki ugostiteljski objekt ili u kino, ali neka mjesta ipak postoje. Evo, u Dubrovniku mi pada na pamet šetnja šumom. Ja mislim da ne moramo biti liječnici da bismo dali odgovor na ovo pitanje, jer su zaista upute vrlo jasne. Nema po meni nikakvog razloga da dijete ne ide u šetnju, naravno tamo gdje nema ljudi, naravno zadržati distancu.
Dakle, ovo je zaista prilika da odemo s djetetom u šetnju, ali poštujući sve preporuke našeg stožera koji vrlo jasno komunicira što se može, što se ne može, što je preporučljivo, zapravo više nije što je preporučljivo, nego što se smije, što se ne smije. Znači, zaista imamo priliku da ne vodimo dijete sad na bazene, ni u teretane, nego zaista u šetnju po prirodi, ali gdje nema ljudi, gdje neće dolaziti u socijalne, gdje neće biti socijalnih kontakata. Dakle, puno je kreativnih načina s kojima kojima se možemo posvetiti djetetu, i mislim da roditelji zaista bi trebali izvući onaj dobar dio toga, od toga, dobar aspekt ove situacije, jer ja mislim da većina roditelja zaista se ne osjeća dobro zbog toga što nema, jer nemaju vremena za svoju djecu. Život je takav užurban kakav je, svi radimo koliko radimo, netko radi 2-3 posla da bi preživio. Ajmo sad ovo iskoristiti da se ponovo povežemo, da pokažemo djeci koliko su nam važna i da ih zaista vidimo i da ih zaista čujemo. Nemojmo se bojati dječjih pitanja. Nemojmo se bojati da nam dijete kaže: ali mama, tata, mene je strah, ja se bojim što se događa. Nemojmo gledati vijesti skupa s djecom. Ajmo gledati bez djece, da ne prenosimo strah na djecu, ali dajmo djeci priliku da izraze i svoje osjećaje i svoje strahove i o tome što ih muči. I nemojmo ih zbog toga posramljivati. Najgore ako dijete kaže što se događa, ja se bojim da će netko umrijeti ili ja se bojim da ću ja biti bolestan, reći: joj, pa ti si veliki dečko, ne smiješ se bojati. To je isto kao da vi sad prijateljici počnete govoriti da imate neki problem, a ona vam kaže: ma nema veze, bit će bolje. Znači, da vas uopće ne sluša, da vas uopće ne doživljava. I mi to kao odrasli shvaćamo. Ali kad je riječ o djeci, onda mislimo da smo time zapravo riješili problem kad smo mu rekli: ne trebaš se bojati ili bit će bolje. Svaka situacija, svaka krizna situacija zahtijeva objašnjenje, obrazloženje, primjereno djetetovoj dobi. No, iako svako dijete ima iste potrebe, ista prava, djeca su ipak različita. Neko dijete je možda imalo neku kriznu situaciju nedavno, možda imalo neki gubitak nedavno, možda mu je netko u obitelji umro ili se razbolio, možda je preselio, možda je promijenilo vrtić, školu. Tako dijete će biti vulnerabilnije, osjetljivije u ovakvoj situaciji, pa će zahtijevati nešto i više pažnje i više razgovora. Dakle, vidimo dijete onako kako zaista je. Ja uvijek kažem da svako dijete svijetli na poseban način. Dakle, vidimo ga zaista onakvom kakvo je, odgovorimo na njegova pitanja, validirajmo njegove emocije, priznajmo ih, dajmo mu da ih izrazi i pokažimo mu na koji način svijetli i gdje je ono dobro i gdje je najbolje. I sad kad ste spomenuli vulnerabilne skupine djece, sjetila sam se djece koja su kronično oboljela ili imunokompromitirana, što s njima, kako se ponašati kad imamo dijete koje je bolesno u kući? Pa i tu su, ja mislim, upute vrlo jasne. Zaista moramo onda to dijete što više izolirati od socijalnih kontakata, ali mi biti s njim, paziti sebe da bismo pazili njega, objasniti mu što sve treba, kako se treba ponašati, kako će voditi računa o sebi, jer opet na taj način mu dajemo osjećaj kontrole nad situacijom. Jer mi ako redovito peremo ruke, ako upotrebljavamo dezinficijense, ako se ne rukujemo. Dakle, sve te upute koje mi slušamo nama daju osjećaj kontrole nad situacijom. To isto trebamo reći djetetu, da bi to dijete dobilo osjećaj kontrole nad situacijom, da ne misli: evo, ja sam drugačiji od drugih, ja sam bolesniji od drugih, pa će se onda sigurno meni nešto dogoditi. Nego dajmo mu jasne upute, smjernice, naučimo ga kako će se ponašati, jer onda će dijete osjećati da ima ipak pod kontrolom svoj život. Za ovu priliku, profesorice Flander, hvala vam najljepša na razgovoru. Hvala vama.